jedna narcisoidna tendencija pod svaku cijenu održati taj imidž savršenstva, znači taj savršeni imidž, sliku koju su stvorili. I narcisi u pravilu jako skupo plate ovo, međutim nijedna cijena nije previsoka za narcise. Naravno, to je nešto što u konačnici dođe na naplatu. Pravo pitanje ovdje jest zašto osoba uopće želi graditi imidž savršenstva. I odgovor je samo logičan, zato što ne prihvaća osobu koja jeste i ne osjeća se ugodno sa sobom samima. I onda stvori lažnu personu i taj privid zapravo je imidž koji održava i koji predstavlja drugima, zato što ne može pogledati u sebe.